Imajući u vidu da je škola počela u izvanrednim okolnostima pod epidemiološkim mjerama i veliku zabrinutost i reakcije roditelja s kojima smo u svakodnevnoj komunikaciji i činjenicu da su se oni našli pred zidom jer se nemaju kome obratiti, te također imajući u vidu da smatramo da Ured pravobraniteljice za djecu nije pravodobno reagirao, niti je zapravo moguće roditeljima i djeci zaštitu, odlučili smo na ovaj način reagirati jer smatramo da su prekršena neka dječja prava ovakvim mjerama te da ih treba ponovo razmotriti. U tom smislu želimo reći da smatramo da se ovakvim mjerama krši Konvencija o pravu djeteta napose članak 2 i 3 koji se odnose na diskriminaciju i postupanje u interesu djeteta. To se posebno odnosi na sljedeću mjeru. Ako se znakovi bolesti jave tijekom boravka u ustanovi, odmah treba pozvati roditelja te učenika izolirati u prikladnoj prostoriji do dolaska roditelja. Dobili smo brojne pritužbe roditelja da se djeca neadekvatno zbrinjavaju u situaciji kada se i sami uplašeni cijelom ovom situacijom koja se odnosi na epidemiju požele nastavniku da ih boli glava ili da se ne osjećaju dobro. Panični nastavnik koji je u tom trenutku postavljen u ulogu epidemiološkog radnika, premda nema primjereno znanje, niti to treba biti njegov posao, ne zna što učiniti i hitno zbrinjava učenika. Takav tip zbrinjavanja u prostorije koje nisu primjerene dovodi do panike kod učenika i kod njegove diskriminacije od strane ostalih učenika, jer onda kreće ona priča imaš koronu bez obzira što je zapravo u pitanju. U tom smislu smatramo da se ovakva odredba treba ukinuti, jer nitko u datom trenutku, a ponajmanje nastavnik, niti treba snositi takvu odgovornost, niti može procijeniti što se događa s učenikom, a može imati ozbiljne posljedice po učenika. To je prva stvar. Druga, diskriminacija po materijalnoj osnovi vidljiva je u mjerama koje se odnose na izvannastavne aktivnosti. Naime, izvannastavne aktivnosti više neće biti omogućene u školi zbog epidemioloških mjera. Istodobno svjedočimo dvostrukim kriterijima jer se različiti sportovi mogu odvijati u različitim klubovima. Sport je itekako važan i imamo veliki problem pretilosti. Ali ovakvim postupanjem u kojem vidimo dvostruki kriterija teško možemo razumjeti opravdanost uvođenja ovakvog kriterija u škole s jedne strane, a ne uvođenja u klubove. Dakle, tražimo